Projekt dakle, uspostave centra razvojnog centra kompetentnosti je zaista hvale vrijedan projekt. Što će doprinijeti je svakako i kvalitetni rad svih djelatnika, cjeloživotno učenje što nam je svima prioritet i sigurna sam da i manje broj nezaposlenih. Centri kompetentnosti su zapravo jedno mjesto gdje bi se trebali sudariti svi poslodavci, škole, cjeloživotno obrazovanje, sveučilište, dakle gdje bi na jednom mjestu razvijali ljudske potencijale potrebne za turizam i za tržište rada. Očekujemo poboljšanje stručnih znanja naših novih djelatnika kao i ovih postojećih, ali isto tako se nadamo da će to polučiti i određeni interes za jedan dio ljudi koji možda ne znaju šta bi htjeli raditi. Ovo će biti nešto što će definitivno pokrenuti jedan ciklus u zapošljavanju u Republici Hrvatskoj. Poslodavci imaju iskazane potrebe, pogotovo za nekakva nova zanimanja, rekla bih možda uže specijalnosti, tako da vjerujemo evo i da će sami centri kompetencija CECOM i tome doprinijeti. Očekujem da je to prilika za jaču suradnju gospodarstva i obrazovanja, odnosno ono najvažnije, prilika za modernizaciju obrazovanja u turizmu, prilika za promjenu kulture rada, dakle i u školama i u obrazovnom sustavu, ali i u gospodarstvu, tako da tu vidim najveću vrijednost centara kompetentnosti. Vjerujem da mladi koji gledaju što se događa u Hrvatskoj zadnjih godina, vide svoju priliku u turizmu. Mjesta ima za svih i ukoliko žele učiti, to je jedan vrlo lijepi posao koji ih može vrlo daleko odvesti. Bila da je turizam toliko kreativna industrija i sigurno se razvija, tako da svako ko želi razvijati svoju karijeru u tom smislu sigurno će naći mjesto u turizmu.